Dobar vam dan. Vrijeme je za vijesti Osječke televizije. Prema studiji objavljenoj u časopisu The Lancet Planetary Health, Hrvatska je u vrhu europskih zemalja po smrtnosti od vrućina, od kojih umire prosječno 37 osoba na 100 tisuća umrlih. Ista studija kao hrvatskog rekordera navodi Osijek s prosječno 58. Za ekipe hitne pomoći ništa novo. Vrući dani i visoka vlaga nepovoljni su za srčane i kronične bolesnike. Njima se savjetuje pridržavanje preporuka za vrućine, čine redovito uzimanje terapije. Svi pak, bez iznimke, sa sobom uvijek trebaju imati vodu, nešto slano ili slatko. Dođe li do omaglice, treba sjesti da se izbjegne kolaps i teže ozljede. U ekstremnim situacijama, kada je osoba bez svijesti, prolaznici trebaju pružiti pomoć do dolaska hitne. Ako se sumnja na srčani zastoj, dobro je znati da je Osijek premrežen mobilnim defibrilatorima za oživljavanje. U bilo kojem scenariju, prvo treba nazvati hitnu, a dispečer će voditi daljnje postupanje. Krenula je kupališna sezona na športsko-rekreacijskom centru Copacabana. Cijene ulaznica i svih drugih usluga ostale su nepromijenjene u odnosu na prošlu godinu, odnosno za djecu do 7 godina ulazak je besplatan. Djeca od 7 do 15 godina plaćaju 1,5 euro, umirovljenici i osobe s invaliditetom euro i 30 centi, a ostali posjetitelji radnim danom 3 eura, te vikendom i blagdanima 3,5. Na raspolaganju je i najam ležaljki te garderobnih ormarića. Osigurana je i ove godine i medicinska skrb, kao i profesionalna spasilačka služba. Atrakcija ovogodišnje sezone svakako i noćno kupanje petkom i subotom, kao i još neki dodatni programi. Olimpijski će bazen koristiti i osječki sportski klubovi. I za kupače na Dravskoj plaži ima noviteta, kao što je toalet koji će biti dostupan svim kupačima, a uređeni su i tuševi, zdenci, te postavljeni novi vizuali i oznake. Samo još da vodostaj opadne, no to bi se prema trenutnim prognozama moglo dogoditi tek početkom srpnja. Vukovarski je gradonačelnik Ivan Penava sa suradnicima obišao saniranu cestu u Bokokotorskoj ulici u Vukovaru. U prošlom razdoblju grad je učestalo sanirao nerazvrstane ceste na rubnim dijelovima grada nasipavanjem kamene granulacije. No u ovoj godini osigurana su financijska sredstva za trajnu sanaciju. Ugrađen je asfaltni sloj koji građanima omogućava jednostavniji i uredniji pristup kućama, a ujedno je omogućeno i jednostavnije održavanje same ceste u budućem razdoblju. Vrijednost radova je približno 46 tisuća eura. Grad Vukovar i ove godine u povodu Međunarodnog dana Dunava organizira trodnevnu manifestaciju Dunav Fest. Sva tri dana od 27. do 29. lipnja ispunjena su bogatim programom s večernjim koncertima. Nastupaće tako u glazbenom dijelu Psihomodo Pop, Željko Bebek te tamburaški sastav Allegro i Stjepan Jeršek Štef, a organiziran je i niz dodatnih zanimljivih sadržaja za sve zainteresirane sugrađane s naglaskom na tradicionalnu fišijadu i 16. susret folklornih društava. Sva tri dana Dunav Festa bit će praćena bogatom ugostiteljskom ponudom, brodskom vožnjom Dunavom te sajmom tradicijskih proizvoda. Grad Osijek ponovno je bio domaćin hrvatskoj muškoj odbojkaškoj reprezentaciji koja je nakon pobjedničkog pohoda grupnom fazom Zlatne europske lige u gradu na Dravi bila domaćin završnog turnira 4 najbolje selekcije ovog međunarodnog natjecanja. Hrvatska reprezentacija nije uspjela osvojiti naslov pobjednika, a bolja je bila selekcija Ukrajine koja je u gradskom vrtu slavila pobjedu od 3-1 u finalu završnog turnira. Prethodno je u polufinalnim susretima Hrvatska savladala Estoniju nakon maratonskih 5 setova s 3-2, dok su Ukrajinci lako i sigurno nadječali Češku s maksimalnih 3-0 u setovima. U finalu je Hrvatska osvojila prvi set 25-20, ali su Ukrajinci osvojili tri iduće dionice 25-19, 25-22 i 25-19. Osim što su igrali za primat, ove dvije reprezentacije izborile su i svoje mjesto na Challenger Cupu, koji je zadnje izlučno natjecanje za mjesto u Ligi nacija sljedeće godine. Prognoza za sutra prava ljetna. Sunčano, vedro ili pretežito vedro te vrlo toplo i vruće. U većini kopnenih predjela puhaće slab jugozapadni, ponegdje i zapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretaće se od 15 do 19 Celzijevih, dok se u najtoplijem dijelu dana očekuje između 29 i 34 stupnja. Toliko u vijestima. Ponovno smo skupa u Dnevniku u 18 sati. Do tada lijep pozdrav!